Pripreme za doček nove godine u glavnom gradu Bosne i Hercegovine privode se kraju. Prodavači imaju pune ruke posla jer građani još kupuju posljednje sitnice kako bi doček bio besprijekoran. Kako teku pripreme, gdje će se čekati nova godina i šta Sarajlije očekuju od naredne 2016. provjerili smo na ulicama glavnog grada. Posljednje pripreme na trgu ispred BBI centra privode se kraju. Bina je postavljena, završena je proba ozvučenja. U novogodišnju noć građani Sarajeva će ući uz pjesme Amela Ćurića, Zostera, Grupe Vela Havle i Radarske kontrole. Ipak brojni građani su se odlučili za doček kod kuće. Kolači već pripremljeni, meso, urerni, peče se, sve ono što ide uz novu godinu, piće pripremljeno, samo raspoloženje i nadam se će se biti u redu. Pa bit ću iz krugu porodice sa ženom djetom. Novogodišnja atmosfera najviše se osjeti u tržnim centrima, prodavnicama, buticima. Kupuje se hrana, piće, pokloni, ali i svečana odjeća za doček nove godine. Mnogi su ranije pripremili sve što je potrebno za doček. Odjeća, frizura, mislim priprema, rezervisano je kod frizerke, eto to je onako, ali definitivno najljepše je spontano, pa sad vidjet ću još uvijek, nije sigurno, imaju dvije, tri opcije, pa vidjet ćemo. Kupila sam neku suknicu i majicu neku. Hoćete se posebno okušiti? Da, da. Ima panto. Panto je? I suknjina. I suknjina imate. Mm-hmm. Je li vam drago, jeste vidjeli da je mraza ove godine? Jesimo! Od nove godine građani Bosne i Hercegovine imaju različite očekivanja. Pa da bude bolje, malo malkice, mrcu bolja. Očekujem da iduću na Havajima, dočekam ja i moja obitelj i tako. Sve je najljepše, kao i uvijek. Da budemo zdravi, da nas sreća prati. Mnogi žele da u novogodišnjoj noći padne snijeg. To bi doček u nove godine dalo dašak magičnosti, koji je danas ipak nedostajao.